Dobro večer, evo nas na kanalu Kompjuteri. Posle dužeg vremena ponovo pravim tutorial za Inkscape. U ovoj epizodi ću pokazati kako da napravite sopstvenu paletu boja. Kao što znate ili možda ne znate, klikom na ovaj ovdje meni možete promijeniti paletu boja koja se nalazi ovdje u donjem delu ekrana. Dakle, mogu da kliknem ovdje na greens i dobit ću nijanse zelene boje, zatim mogu da kliknem ovdje na blues, dobit ću nijanse plave boje i tako dalje. Sada ću vam pokazati nekoliko načina kako da napravite sopstvenu paletu. Kao prvo treba mi neki kvadrat ili pravogonik, odnosno treba mi više kvadrata i pravogonika. Ja ću sada napravim običan kvadrat. Klonirat ću ga više puta s tim što sam ovdje uključio opciju snapping da mi se kvadrati snapuju ovdje jedan pored drugog. Ok, dakle sada ovdje imamo 10 kvadrata koji su poređeni u jednom redu. Sad ću vam pokazati jedan od načina kako da napravite paletu. Recimo, izaberete prvi kvadrat, promijenite boju, želite recimo neku plavu boju. Sljedeći kvadrat, opet neka plava boja, samo druge nijanse. I tako redom napravite boje koje vam trebaju. Ili možete jednostavno da kucate ovdje vrednost, primjer 100, 100, 100, sad ovdje na brzinu kucam neke brojeve sasvim onako slučajno, ili recimo ovdje da ukucate neku vrednost za ovu hex vrednost i tako dalje. Ajde, ova posljednja boja neka ostane ovako. Zatim, sljedeća stvar koju ću da uradim je da kliknem Resize to Content da bi ceo projekat bio veličine ovih 10 kvadrata. I sačuvat ću samo file, recimo nazvat ću ga paleta 1. I save. Ovo sam sačuvao da bih eventualno kasnije mogao da editujem ovu paletu boja. Ali za sada neka bude ovako. E sad, da biste ovo izlazili kao paletu, kliknite na File, Save As. E sad, umjesto defaultnog svg fajla, u padajućem meniju izaberite GIMP palet. Ima ekstenziju GPL. Čim vidite da je GIMP palet, očigledno je dakle da je ovaj GPL format paleta kompatibilan je i sa GIMPom, tako da možete u paletu uvesti i u GIMP ili jednostavno iz GIMPa neku paletu izvesti u Inkscape. No, da, ja vam to pokazujem kako da radite u Inkscape. Kliknut ću na Save. Ovaj GPL file treba iskopirati na tačno određeno mjesto. Da biste vidjeli koje je to mjesto, kliknite na Edit, Preferences i ovdje imate User palets, nalazi se u ovom folderu. Sad možete vi do ovog foldera da idete i ručno, ali ova mi je brža opcija, kliknite samo na Open ovdje. I sada ću samo ovaj paleta 1 file da prebacim ovdje ili da ga iskopiram, svejedno što ćete da uradite. E sad, da bi ta paleta bila aktivna, paleta 1 nije aktivna, ne vidi se ovdje u ovoj listi paleta, morate da izađete iz Inkscape-a i ponovo da pokrenete Inkscape. Napravit ću samo novi dokument. E sada, kada kliknemo ovdje na ove palete, vidjet ćete da se pojavila ovdje paleta 1.gpl. Kliknut ću na to i vidite ovdje ona paleta boja koju sam definisao. Po defaultu su ovdje aktivne crna i ova transparentna. S tim što sad ja ovdje imam malo boja i nije popunjena cijela linija, to možete rešiti na sljedeći način. Kliknite na Configure i kliknut ću recimo Stretch to Fill, da bi cijela ova linija bila popunjena. I sada možete da koristite boje iz vaše palete, recimo izaberem za ovaj pravogonik ovu boju, recimo krug ću da napravim da bude ova boja. Dakle, to vam je jedan od načina da napravite paletu. Drugi način da napravite paletu je da boje preuzmete iz neke slike. Da li će to biti neka vektorska slika ili bitmap slika, potpuno je svejedno. Evo, ja sam već ovdje otvorio sajt Unsplash na adresi unsplash.com i tu ima dosta besplatnih slika koje možete preuzmeti. Sad možete tu da nađete neku sliku gdje postoje neke zanimljive boje odakle biste mogli da
iskoristite boje za vašu paletu. Evo, na primjer, ajde uzet ću recimo ovu sliku. Kliknut ću na download. E, sada ću ovu sliku da učitam u Inkscape. Prosto samo je prevučemo Inkscape i slika će se učitati. Opet ću dakle da napravim 10 prvougaonika, ali pošto sam već sačuo projekat ovdje paleta SVG, samo ću ovaj fajl paleta SVG da učitam ovdje direktno i već jedan ovih 10 prvougaonika. Tako ću opet da izaberem 10 boja, ali ovog puta sa ove slike. Kliknut ću na prvi, samo ću prvo da ih razgrupišem. I kliknut ću jedan po jedan prvougaonik i uz pomoć ovog ovdje dropper alata izabrat ću boje koje želim da mi se pojave u moje paleti. Dakle, svaki prvougaonik kliknem na dropper. Inače, spreči sa tastature vam je slovo D, tako da ne morate stalno došetati miše da se vraćate ovdje. Recimo, sad ću da izaberem ovo ovdje tamniju boju. A prečica za selection alat je S, tako da izaberem ovaj prvougaonik, pritisnem slovo D, izaberem malo svetliju nijansu ove roze boje i tako sve dok ne izaberem sve boje koje mi trebaju. Dakle, ne moram da izaberem svih 10 boja, dakle, da li ću definisati u paleti 10 boja, 5 boja ili 55, potpuno je proizvoljno u zavisnosti od vaših potreba. Evo, ja sam sad izabrao nekih 10 boja. Također, pošto kao što ste vidjeli nemate belu boju, možete recimo postaviti i belu boju negdje, recimo, ajde ovdje ćemo neka bude, ajde pošto ima previše ovih rozikastih boja, ajde recimo neka bude umjesto ove boje, neka bude bela boja. Ovo da se povećati na maksimalnu vrednost i eto, to je bela boja. Izbrisat ću sliku pošto više ne treba i kao i prošli put kliknut ću ovu ikonu ovdje da otvorim svojstva za dokument. Kliknut ću na Resize to Content, kliknut ću File, Save As i nazvat ću ga Paleta 2. S tim što naravno moram ovdje umjesto GPL-a da vratim na Inkscape SVG da bih mogao ovo kasnije da iskoristim ako mi bude trebalo. Naravno, ne morate ovo da radite, ali ja preferiram da uvek snimim SVG file kako bih eventualno mogao naknadno da nešto editujem. Sada opet idem na file, save as, i ovdje u padajućem meniju izaberem, kao i prošli put, GIMP palet, i će naziv paleta 2, kliknut ću na save. I opet prebacim ovu paletu 2 ovdje. Odnosno ne SVG file, nego paleta 2. Izađem iz Inkscape-a, ponovo pokrenem Inkscape, nacrtam par objekata, trenutno su beli zato što je zapamtio da je prošli put bila bela boja. Kliknem ovdje i kao što vidite pojavila se ovdje paleta 2. Kao što vidite, Inkscape ove boje razvrstava po ne znam nijak kojoj logici, ne razvrstava ih po onom redosledu kojeg sam ja napravio. Nisam pronašao način kako da ovo razvrstam, tako da ukoliko neko od gledalaca zna kako da se ove boje sortiraju na način onako kako vi želite, slobodno napišite u komentaru. I dakle, sad mogu da izaberem boje iz ove palete. Sada ću da preuzem još jednu sliku. Ajde, može ova slika, recimo, sviđa mi se. Ovdje ima dosta boja za našu paletu. Otvorit ću Downloads folder gdje sam preuzeo sliku. Učitat ću sliku. Smanjit ću je na neku manju dimenziju. Prva stvar koju ću da uradim je da ovdje gdje su boje kliknem na ovaj znak pitanja. To znači da unsetujem boju, tako da nema više predefinisane boje ovdje. Pomerit ću sliku ovdje, na primjer, i stavit ću recimo ovaj prvougaonik ovdje kako bih iz ovog ovdje reda pokupio boje. Sljedeća stvar koju ću da uradim je da kliknem na Edit, da kliknem na Clone i da kliknem Create Tiled Clones. Kliknut ću ovdje na opciju Trace. I zatim reset ukoliko ste nešto radili prije toga da ne ostanu ove opcije koje su bile zapamćene. Aktivirat ću ovu opciju
Trace Drawing Under the Clones. Ovdje će bude aktivno Color. Ovdje također aktivna opcija Color. I ovdje ću samo da izaberem koliko će redova i kvadrata u redu biti. Sad, ako želite staviti dva reda, možete dva reda. Ja ću napraviti jedan red i napravit ću recimo 15 kvadrata. Nadam se da će sve to stati ovdje, ali dobro, ne veze. I kliknut ću na Create. Odlično, sve je stalo u okviru ove slike. Ova opcija je napravila 15 klonova ovog originalnog ovdje prvogonika i rasporedila ih ovdje u jednom redu. I ono što je ova opcija odradila je da je, da tako kažem, pokupila boje sa slike koje se nalaze ispod ovih prvogonika. E sad, to je neka aproksimacija. Pretpostavljam da je to neka srednja vrednost boja koja se nalazi ispod svakog od prvogonika. Odnosno, ne prvogonik, nego kvadrat, izvinjam se. I zatim izbrisat ću ovu sliku, pošto mi više nije potrebna. Prvo izbrišem ovaj original. Ovo ću da selektujem. Kliknut ću na, također kao i prošli put, da napravim projekat da mi bude veličine tačno ovih kvadrata ovdje. I kliknut ću File, Save As. Nazvat ću paleta 3, s tim što promijenit ću da snimim kao SVG za slučaj ako budem ponovo to želio da koristim. Save. I sada ću ponovo da sačuvam, ali kao GPL file. Dakle, ovdje kliknemo umjesto Inkscape, nađemo u padajući menu GIMP palete, paleta 3 GPL i Save. Sad ću morati naravno da izađem iz Inkscape-a i da u ovaj palet folder prebacim ovu paletu 3 odavde. Odnosno, ne SVG file, nego baš ovaj GPL file. Ponovo ću pokrenuti Inkscape. Opet ću da napravim nekoliko ovdje objekata. Sasvim onako random, nije bitno koji su. I ovdje u ovom meniju sa paletama, evo, pojavila se paleta 3. I kao što vidite, ovdje se sada nalaze boje koje sam napravio. Kliknem na zvezdu, postavim ovu boju, ovdje ova boja i ovdje recimo ova boja. Dakle, da ponovim kao još jednom, prilikom pravljenja paleta crna i ova transparentna uvijek ostaju, tako da ako je slučajno potrebna bela, dodajte još jedan kvadrat za belu boju. Ili u svakom slučaju možete prebaciti na Inkscape defaultnu paletu i da odavde izaberete belu boju. Eto, to je bilo sve za ovaj put. Hvala na pažnji i doviđenja.